ono, dogodine je daleko u ovom trenutku, ono što je važno, dakle... Da ne miriše sve na predizbornu kampanju, zato spiti. Pa ne miriše, dakle, ja sam rekao danas jedna od vaših kolegica, koja već postavila ovo pitanje, po toj logici po kojoj oporba, koja naravno uvijek traži sve moguće, negativno, sve orkestrirano, sve pristrano, sve unaprijed dogovoreno, po toj logici bi onda HDZ trebao dobiti jedno 85% glasova na svim izborima. Budući da smo mi, kao što znate, tijekom ove godine i prošle kao vlada, omogućili našim poslodavcima da osiguraju plaće radnicima za 680 tisuća radnika i za 120 tisuća poslodavaca. To je trajalo cijelu godinu. Ako je to logika, onda bismo mi sa ovih 680 tisuća radnika, 850 tisuća umirovljenika, pa ja ne znam da li treba onda izbor organizirati. Treba svakih 4 godine. A htio sam vas pitati, razgovarali ste među ostalim i sa HSU-om. Oni su na zadnjim izborima bili na drugoj strani, sad ste s njima razgovarali, dogovarali ovo. Da li postoji mogućnost da možda HSU na nekim programskim projektima sudjeluje sa vladajućom koalicijom s HDZ-om u sljedećem razdoblju? To nije bila uopće tema razgovora koji smo vodili sada. Mislim, pitam. HSU je stranka koja ima u svom članstvu najveći broj umirovljenika, ali smo mi razgovarali naravno i sa Maticom umirovljenika Hrvatske i sa Sindikatom umirovljenika Hrvatske koji okupljaju zaista velik broj članova. Razgovore koje vodimo s njima nisu razgovori samo isključivo jedino vezani za COVID dodatak. Oni su vezani za ranije razgovore, kroz različite forume, kroz mirovinsku reformu, kroz teme zdravstvenog osiguranja, kroz niz tema. Dakle, to su nama partnerske organizacije s kojima razgovaramo. Što se tiče HSU-a, oni imaju svog predsjednika, svoje vodstvo, pa vi lijepo to postavite. Pitam vas.